Hajcak. Da. Paljač. A ili znate možda iz kojeg jezika potiče ta riječ? Hajce. To nije njemački. Jel' tako? Meni, bar meni liči na njemački. Sa ovim C i ovo. Ne znam, hvala. Ja, ne, u paljač, valjda. Ništa. Ne znam. Niste nikada čuli? Svoje. Ema, neće nikada. Farećak je paljač, starinski. A ili znate možda iz kog jezika potiče ta riječ? Pa mi imamo dosta turcizma i njemcizma. Mislim da je to turska riječ. Obzirom da su dugo Turci vladali ovim područjima.